Ruski predsjednik Dmitrij Medvedjev naredio je vojnim snagama da prekinu operaciju, kako su je nazvali, nametanja mira u Gruziji. S terena još nema potvrda o tome da se primjenjuje prekid vatre. Rusija je istodobno s najavom prekida petodnevnog rata objavila kako ne pokušava svrgnuti gruzijskog predsjednika Mihaila Saakašvilija, ali drži da bi bilo bolje da on ode s vlasti. I dok su u Ujedinjenim narodima veleposlanici još jednom neuspješno razgovarali o prekidu svih sukoba u Gruziji, jer je Rusija očekivano odbacila nacrt rezolucije, stanje u Gruziji je kaotično. Pobunjene snage iz Abhazije krenule su u masovnu vojnu operaciju i, kako tvrde agencije, protjerale gruzijske vojnike. No to nimalo nije utjecalo na moral Gruzijaca. Gruzija će pobijediti, predsjednik Saakašvili će pobijediti, odvešće našu zemlju u veličanstvenu pobjedu. No vijesti s terena ne daju povoda za takav optimizam. Ruska vojska kontrolira gotovo sve prometnice i željezničke pruge. Gruzija je doslovno prepolovljena, a prema glavnom gradu Tbilisiju iz više smjerova približavaju se kolone ruskih tenkova. Moskva i dalje tvrdi kako je riječ o mirovnoj operaciji. Naša vojska čini sve da bi zaštitila narod Južne Osetije i Abhazije od napada gruzijskih vojnika. To što gruzijska vojska ne napada ta područja, već bježi iz njih, rusku stranu očito ne zanima. A u jednodnevni posjet Moskvi i Tbilisiju stigao je francuski predsjednik Nicolas Sarkozy. Tvrdi kako ima plan o prekidu sukoba koje ni jedna strana ne može odbiti.